Pa ova moja ideja već dugo tinja, da kažem, u meni, ali evo, nekako se prije par godina se konkretizirala jer smo bili pozvani na jedno natjecanje u Švicarskoj gdje smo sa dva ovakva aviona i ja mislim da nas je bilo 12 ekipa, skakali smo diljem Švicarske. Jednostavno smo poletili sa jednog mjesta, skočili na drugo mjesto, nismo uopće znali koje su to lokacije, vidjeli smo ih na nekakvim lošim printevima i jednostavno takav događaj je bio fenomenalan. Mi smo ono preletili ono gotovo pola Švicarske, stvarno je bilo vrhunski. Ja sam rekao, pa ono, Hrvatska je isto tako lijepa i rekao bih puno ljepša, ne, zbog mora, zbog te naše raznolikosti koja je prisutna, da napravimo nešto tako slično u Hrvatskoj, ali jednostavno su tehnički i organizacijski zahtjevi bili visoki, tako da smo evo sad uspjeli nekako organizirati ovaj zrakoplov koji sad je bio odradio jednu akciju padobransku u Sinju, poslije toga u Podgorici i evo sad smo ga tu zaustavili u Hrvatskoj na 4-5 dana da napravimo skokove i ovdje. Nažalost, u Hrvatskoj nedostaje takav zrakoplov s kojim bi se stvarno moglo podići i to malo, da kažem, sportsko padobranstvo i ta mala generalna avijacija. Ali evo, kažem, ovo je naš trud i želja da pokrenemo, znači, taj zrakoplovni sport. A s druge strane, želio bih reći da u Hrvatskoj postoji oko 60 ovakvih aerodroma sportskih. I mnogi nisu registrirani, mnogi su devastirani. Potrebno je vrlo malo energije i sredstava da se ti aerodromi nazad vrate i revitaliziraju. A to se može postići kroz jedan zajednički program gdje bi jednostavno dignuli te aerodrome i nekako imamo jednu viziju da ih na neki način modeliramo kao što je to sustav AC Marina na Jadranu, tako da postoji jedan niz malih aerodroma poput ovoga koji će jednostavno pružati mogućnost zrakoplovcima koji lete male sportske zrakoplove da jednostavno lete od grada do grada, da imaju gdje, da kažemo, ono, to sletište i privezište za zrakoplov. Znači, to je vrlo jednostavna stvar, vidite, sad zrakoplov je tu sparkiran, on se veže sa dva užeta i sa dva klina i on je tu. Ne? Tako da, kažem, potencijala jako puno ima, a na nama je da to prepoznamo i da stvorimo jedan novi, lijepi turistički i sportski proizvod za Hrvatsku.